Pozdravi, dobrodošli u još jedan video. Prvi video ili je čak drugi video poslije nove godine. A ovog puta, to jest u ovom videu, vam želim čestitati novu godinu i poželiti sve najbolje u bilo čemu što radite i da vam se ostvare sve želje koje ste vi ikad sebi zamislili. Sam još htio dodat, postoje razne ovakve varijacije bonsaija i to čak od istog kreatora. Postoje dakle sa okruglim posudama, da stablo izgleda malo drugačije, da krošnja izgleda malo drugačije, međutim, što kažu ja sam se odlučio za ovu kombinaciju jer mi se nekako sviđa i uklapa mi se u sve ovo oko mene. Dakle, već sam to već sam stavio ljepilo, samo da skontamo na koju stranu to ide i kako to ide. Dakle, ide ovako.
sam završio printanje ovog bonsaija, moram priznat, osjećaj je bio super. Svaki detalj, sve je bilo savršeno spojeno u nešto što izgleda kao mini umjetničko djelo. Dok sam istraživao nove ideje, shvatio sam koliko svijet 3D printanih bonsaija je zapravo ogroman. Na stranicama poput Printables, Cults 3D i Maker Worlds pronaćete doslovno stotine različitih modela, od klasičnih oblika do potpuno ludih apstraktnih bonsaija, koji izgledaju kao da su stigli iz budućnosti. A najbolji dio, svaki od ovih bonsaija možete prilagoditi, veličinu, boje, pa čak i materijale. Dok sam gledao sve ove modele, razmišljao sam koji bi printao sljedeći. Iskreno teško je izabrati jer svi su nevjerovatni. Ali ono što je sigurno, svaki bonsai ima svoj karakter. Čak i ovaj moj, koji će sada krasiti moju policu, nosi posebnu priču o tehnologiji, kreativnosti i ljubavi prema dizajnu. Možda je vrijeme da i vi započnete svoju kolekciju, jer iskreno ništa ne može zamijeniti osjećaj stvaranja nečega tako posebnog vlastitim rukama ili bolje rečeno vlastitim printerom. I to bi bilo sve za ovaj video. Na kraju želim vam se zahvaliti što ste gledali ovaj video. Ukoliko vam se svidio video, stisnite like, subscribe i zvonce kako biste bili u tijegu sa sljedećim klipom. Ovako jedan lijep bonsai možete naći i na Printables i na Maker World. Samo ukucajte bonsai, isprintajte sebi, jako je lijepo. Mislim čak da će ovaj bonsai dobiti svog prijatelja. A do sljedećeg puta uživajte u 3D printanju.